Ove subote 7. srpnja u Crnom Lugu održit će se 6. Risnjak trail, utrka označenim planinarskim stazama koja povezuje najljepše predjele našeg nacionalnog parka. Organizatori su pripremili dužu stazu od 30 km i kraću od 16, a start i cilj obje je u Crnom Lugu. Za utrku se prijavilo 450 natjecatelja iz 18 zemalja svijeta. Biće šareno 450 ljudi, obično to 90% rekreativaca, oni 10% su jako dobri amateri koji se bore za prvu poziciju. Natjecatelji dolaze iz okolnih europskih zemalja, ali i primjerice Novog Zelanda te SAD-a. Favoriti su Slovenci koji među svojim predstavnicima imaju i svjetske prvake u brdskom trčanju. Outdoor segment turizma je u konstantnom porastu i jedna ovakva manifestacija zaista nam može svima i odaziv na jednu takvu manifestaciju nam svima može biti dobar putokaz i pokazatelj onoga što ljudi u ovom trenutku žele, vole i u kojem se smjeru kreće cijela stvar. Ljepote Gorskog kotara, Delničkog kraja i Nacionalnog parka Risnjak obići će i ovoga puta specijalizirane portale i druge medije namijenjene ljubiteljima trčanja i lijepe prirode. Pozivamo sve njih da se osim svojih trkača također prošeću kroz park, jer zaista je vrijedno popesti se na vrhove Risnjaka, Snježnika ili možda drugi dan prošetati dolinom rijeke Kupe. Utrka se održava u sklopu projekta Kvarner Trail i podržava je turistička zajednica Kvarnera. Start utrke je u 10 sati u Crnom Lugu, a u 16 sati i 30 minuta bit će proglašenje pobjednika, u zabavni program i druženje do kasnih večernjih sati.